Dobrodošli svi na završno predstavljanje projekta Naš plavi svijet. Ja sam Igor Ružić, predsjednik Udruge za autizam Zagreb. Na ovom istom mjestu smo bili 1. rujna 2020. oporavljajući se od pandemije i od svega. Od onda traje ovaj projekt. Zaista ne bi nikome bio u koži koji je morao preživjeti sve što smo u ove 3,5 godine preživjeli. Dakle, da ne govorimo sad potresi, pandemije, ratovi, inflacije i ostalo. Dakle, pozdravljam vas ispred projekta Naš plavi svijet, osnivanje naše 3. životne zajednice osoba iz spektra autizma, broj ugovora KK 0813040011 i nadam se da sam to sad zadnji put morao izgovoriti. Ono što bi trebalo reći jest neku genezu projekta. Dakle, Udruga za autizam Zagreb je, vjerojatno znate pa ću ja skratiti, roditeljska udruga koja ima već 2 životne zajednice za odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma. Od 2010. jedna je nastala suradnjom sa lokalnom zajednicom, čiji su predstavnici ovdje, dakle u općini Dubrava, dakle mjestu, nekad se to znalo i kao Vrbovečka Dubrava, postoji osnovna škola je imala područne škole po selima, kako su sela pala u populaciji, tako su te zgrade ostale zapravo prazne i neupotrebljene. I prije 2010. je, zahvaljujući kolegici saborskoj zastupnici Ivani Posavec-Krivec i njenom utjecaju i naravno osnovnoj školi Dubrava i gospođi ravnateljici Marijani Kozumplik, došlo je do sporazuma između Udruge za autizam Zagreb i škole da se nama kao udruzi iznajmljuje škola, to je ta poluruševina, recimo to tako, na 30 godina, a da ju mi svojim sredstvima pretvorimo u životnu zajednicu za odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma. Nakon toga je došla i druga zajednica u naselju Novi Jelkovec i sad evo predstavljamo 3. koja je izgrađena europskim novcem. Sveukupno to jest ono što Udruga za autizam radi je da na ovaj ili onaj način stvara neku vrstu zakrpe sustavu. Dakle, svi vidimo po medijima da kapaciteta bolno i goruće nedostaje cijelo vrijeme, vidite da ponekad mediji to i senzacionalistički koriste, ali činjenica je da tih priča, ja ipak moram reći da je to dobro, da tih priča ima po medijima toliko jer svraćaju pozornost na to da su te potrebe velike, da kapaciteta nema dovoljno i da jedino što se može je zapravo ovakva poluprivatna inicijativa, roditeljska inicijativa kao što to radi Udruga za autizam Zagreb. Isto tako moram reći što često kažem je da mi je jako žao da nažalost mi Udruga za autizam Zagreb i dalje jest jedini izvan institucijski pružatelj ove najkompliciranije, najzahtjevnije usluge, a to je usluga organiziranog stanovanja uz podršku za odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma. Mi već nekoliko godina, to mi volimo reći, da širimo istinu, pa se raznim udrugama, recimo iz Gospića, iz Kaštela, iz Osijeka, iz Slavonskog Broda, dajemo naš know-how u tome kako napraviti zajednicu, kako zapošljavati ljude, kako organizirati život u toj zajednici. Međutim, evo, još niko nije uspio doći do ovoga što ima Udruga za autizam Zagreb i zbog toga, i to je isto nešto što treba reći, ali shvatite to poprilično metaforički, a to je da je Udruga za autizam Zagreb zapravo čardak ni na nebu ni na zemlji. Za institucije je ona i dalje udruga, a za cijeli ovaj svijet udruga je UAZ već institucija. Dakle, ja ću koristiti riječ UAZ umjesto Udruge za autizam Zagreb. Naš plavi svijet kao projekt počeo je kao ideja, naravno roditeljska, još 2017. Čak smo imali i modnu reviju pidžama koja je dizajnirala Matija Vujica, a nosili su ih naši celebrity, kako sportski, tako i glazbeni, jer je trebalo neki inicijalni novčani input, recimo to tako, za projektnu dokumentaciju. Prvi put je projekt prijavljen 2018. samostalno kao kuća, drugi put i nije prošao, drugi put je 2019. prijavljen uz pomoć našeg konzultanta Ante Sarjanovića iz tvrtke Plavo more i cijele njegove ekipe, dakle najbrži prst je kliknut iz Amerike i projekt je dobiven, imao je povećan broj bodova zbog svoje inkluzivne komponente. Dakle, osim što je sam po sebi inkluzivan, on se sastojao tad u originalu od 2 stvari, a to su, kako se ovo miče?
jel bi ja trebao to miče? Da, razdoblje provedbe projekta, cilj projekta. Od dvije komponente se sastoja, dakle od prenamjene stare zgrade osnovne škole i od senzoričkog parka u općini Dubrava, jel tako? Ideja je bilo da senzorički park se sastoji od sprava za osobe s poteškoćama i za djecu, recimo to tako, bez poteškoća, kako bi se nalazili na istom terenu i kako bi osnovnoškolci i djeca vrtićkog uzrasta od početka vidjela da postoje tu i neki drugi sugrađani prema kojima treba biti empatičan, treba im pomoći i nešto. Nažalost, nakon pandemije i nakon svega što se u pandemiji s ekonomijom događalo, a onda i rata u Ukrajini, cijene građevinskih radova su nevjerojatno porasle, tako da, a mi smo se morali držati budžeta troškovnika koji je napisan još u 2019. I tad je počeo naš mali rat oko projekta Naš plavi svijet, gdje su nam pomagali svi sa svih strana, najviše naš partner, načelnik općine Dubrava Tomislav Okroša, koji je, obilazili smo razna ministarstva, razne agencije i kako bismo uspjeli isposlovati ovo što se na kraju moralo dogoditi, na kraju drugog načina nije bilo, a to je da se odustane od te druge komponente od tog senzoričkog parka, kako bi se sav novac utrošio po novim cijenama u završetak kuće. To je bilo jedno dramatično razdoblje i vidjet ćete u filmu, također smo ovdje bili u nešto manje veselom i nešto zabrinutijem, recimo to tako, izdanju nego sada. To je ono što bih ja rekao za uvod. Dakle, naša životna zajednica, s obzirom da je ovo infrastrukturni projekt, ono što su obaveze projekta je da se ishodi uporabna dozvola i da kuća bude završena, spremna za useljenje. I to je razlog zašto od ove završne konferencije, koja bi trebala biti neka vrsta velikog slavlja, ali u takvom smo vremenu, mi smo odlučili da nećemo to napraviti sad. Dakle, ovo radimo kao projektnu aktivnost i naravno da je ona potrebna. Međutim, iz perspektive UAZ-a, puno će važniji biti onaj trenutak, nadamo se da će se dogoditi ovog ljeta, kada korisnici zaista uđu i kad stvar profunkcionira. Dakle, do tada još imamo dosta posla, dakle trebamo napraviti konačnu listu korisnika, trebamo vidjeti da su ti korisnici kompatibilni kako sami kao grupa, tako i sa samom kućom dakle ne odgovara svima, zato se i kaže poremećaj spektra autizma, jer kako se kaže obično, kad upoznate jednog autista, upoznali ste samo jednog. Tako da treba vidjeti da ta grupa zaista može živjeti maltene kao obitelj, nakon toga treba zaposliti lokalne ljude i to je ono što je puno važnije zapravo od kuće same, je ta veza sa lokalnom zajednicom preko zaposlenika. Dakle, kao i u selu Mostari gdje su zaposlenici sve lokalni ljudi, tako će i ovdje biti lokalni ljudi. Dakle, neće Udruga za autizam Zagreb uzeti ljude iz Zagreba i dovoziti tamo djelatnike, nego mi tražimo u tom kraju koji je poznat po svojem, kako da kažemo, pomagačkoj inklinaciji, po pomagačkom nagnuću, jer kao što znate tamo ima jako puno udomiteljskih obitelji, ima jako puno domova za starije i nemoćne i raznih drugih vrsta socijalnih usluga, dakle na pravom smo mjestu i mi ne sumnjamo da ćemo to i pronaći. I tek kad napravimo cijelu tu konstrukciju, onda tek tražimo od ministarstva, našeg nadležnog Ministarstva rada, mirovinskog sustava, zdravlja i socijalne politike, jel tako? Zahvaljujem, skoro, dobro, više manje, ali našeg resornog ministarstva, s obzirom da UAZ ima dopusnicu, još od kad je otvarao te prve zajednice, ima dopusnicu do 20 korisnika. Sad ih imamo 11, sa ovih 8 koji će biti ovdje, bit će ih 19 i dakle kad imamo sve potpisane predugovore, recimo to tako, sa zaposlenicima, onda tek možemo tražiti da ministarstvo oslobodi te glavarine za naših 8 korisnika i onda zaista kuća počinje živjeti. Kuća sad su samo zidovi koji nek se osuše, zašarafit ćemo još šta treba zašarafiti u njoj, treba vidjeti da li ona zaista funkcionira, ona je apsolutno sigurna i dobili smo u krajnjoj liniji uporabnu dozvolu, to jest u fazi je dobivanja, ali kažem veliki tulum, ako to mogu tako reći, tulum UAZ-a i ispunjenje svrhe samog UAZ-a, a i ovog projekta bit će u onom trenutku kad tih 8 korisnika uzme svoj ruksak iz obiteljskog doma i dođe živjeti
u Vukšinac. Evo, toliko od mene, ja ću još za David poslije sa nekim drugim pitanjima ili tehničkim detaljima, a sad bi, ako nemate ništa protiv, zamolio i našeg partnera na projektu, načelnika općine Dubrava Tomislava Okrošu, da nam se obrati sa svojim viđenjem realizacije ovog projekta. Hvala Igore, evo, poštovani predsjedniče Udruge za autizam, draga Tanja, poštovana kolegice, saborska zastupnice, gospođa Ivana Posavec-Krivec, dragi Ante iz naše konzultantske tvrtke, predstavnica ministarstva, svi ovdje okupljeni, evo sve vas srdačno pozdravljam. U ime općine Dubrava i svoje osobno ime, kao što je rekao Igor, općina Dubrava je partner na ovom projektu. Nakon Igora bih stvarno mogao duboko uzdahnuti i ne reći ništa, jer Igor stvarno rekao sve, mi zajedno kroz to prolazimo od 1. srpnja 2020. godine kad je započela realizacija projekta, kad smo saznali da smo ostvarili sredstva, da je naš projekt prošao na europskom natječaju, pa evo do sada maltene 31. prosinca 2023. kada po svim pravilima europskih fondova projekt je trebao završiti. I evo, istaknuo bih da je ovo ne samo plemeniti projekt, nego je to opće koristan projekt, da je to savršen spoj, savršena suradnja između općine, između Zagrebačke županije kao vlasnice stare područne škole, između Udruge za autizam Zagreb, između ministarstava, Vlade Republike Hrvatske, ali na korist i korisnika kuće, kao što si rekao, to jako lijepo zvuči, kuća koju će koristiti osobe iz spektra autizma, ali i svih onih vrijednih, marljivih djelatnika koji većinom dolaze iz lokala, iz Dubrave i okolice, kao što je to i u drugoj životnoj zajednici u selu Mostari, isto tako u općini Dubrava koja djeluje već dugi niz godina. Ne mogu ne pozdraviti i sve one koji ovdje sada nisu, sjetiti ih se, a sudjelovali su na ovom projektu, tako i zahvaljujem i Aniti Dražetić koja je sudjelovala dugi niz godina i svima prethodnoj predsjednici udruge i svima onim vrijednim ljudima koji rade ne samo u sjedištu udruge u Zagrebu, nego i vaši suradnici na terenu i diljem Republike Hrvatske. Istaknuo bih i zahvalio izvođaču radova, tvrtki Vintergradnja koja je to sve uspjela u zadanim rokovima, što je bio zadatak i izvesti. Svima stvarno hvala na razumijevanju. Pravi parti i svrha ove kuće će se vidjeti ako Bog da na ljeto, kada će korisnici tamo useliti u jedno prekrasno pitomo mjesto Gornji Vukšinac u općini Dubrava. I evo sve vas pozivam koji još niste tamo bili da dođete i vjerujem da se svojim očima uvjerite kako to prekrasno izgleda. Mogu s ponosom reći da je to trenutno ne samo najposebnija kuća, najposebnija zgrada s posebnom namjenom u našoj općini, nego definitivno i arhitektonski i građevinski najmodernija zgrada trenutno, ne samo u općini Dubrava, nego i u okruženju. I ponosni smo, Igor, još jednom puno hvala tebi i svim tvojim suradnicima i nek nas sreća prati evo do prvog dana dok kuća ne proradi. Hvala vam svima i živjeli. Voditeljica projekta Tanja Tudor. Tehnički detalj. Da. Htjela sam se samo predstaviti. Znači, ja sam Tanja Tudor i dobrodošli na završnu konferenciju Naš plavi svijet, osnivanje naše treće životne zajednice osoba iz spektra autizma, referentne oznake KK08 1304 0011. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Korisnik projekta je udruga Autizam Zagreb u partnerstvu sa općinom Dubrava. Razdoblje provedbe projekta je bio od 1.7.2020. do 31.12.2023. godine. Ukupna vrijednost projekta, odnosno iznos bespovratnih sredstava je 1.088.828,62 eura, što je u protukunskoj vrijednosti iznosi 8.203.779,22 kune.
Cilj projekta je bio rekonstruirati i prenamijeniti zgradu stare škole u Gornjem Vukšincu u životnu zajednicu za 8 odraslih osoba, starijih od 18 godina, s poremećajem iz spektra autizma, te pomoćni objekt u prostor za održavanje stručnih skupova i programa rane intervencije, te dnevnih programa za djecu iz lokalne zajednice sa teškoćama u razvoju. Aktivnosti projekta su bile rekonstrukcija zgrade stare škole, okućnice i pomoćnog objekta, potom izgradnja senzoričkog parka, to je dio projekta koji je deaktiviran dodatkom ugovora o bespovratnim sredstvima u svibnju 2023. godine, opremanje rekonstruiranih objekata, upravljanje projektom, te promidžba i vidljivost. Što se tiče članova projektnog tima, od početka voditeljica je bila Anita Dražetić, koju sam zamijenila ja sa 1.9.2023. godine, a stručni rehabilitator je bio od početka Karmen Debelec, koju je 1.6.2022. zamijenila Kristina Karlović. Pokazatelji i rezultati projekta su zapravo 27 izgrađenih i opremljenih infrastrukturnih jedinica, od kojih su to podrum, prizemlje, kat glavnog objekta, pomoćna zgrada te dvorišta i okućnica. Podrum se sastoji od jedne infrastrukturne jedinice, prizemlje od 11, kat od 9, pomoćna zgrada od 2 infrastrukturne jedinice, a dvorišta i okućnica od 4 infrastrukturne jedinice. Od kojih su, znači u podrumu to je podrumsko spremište, prizemlje se sastoji od 5 spavaćih soba, ulaznog prostora, WC-a, kupaonice, izbe, kuhinje s blagavaonicom i dnevnim boravkom, dok kat se sastoji od male kuhinje, radne sobe, spremište, izbe, kupaonice, 3 sobe i jedne blagavaonice sa dnevnim boravkom. Pomoćna zgrada je zapravo jedna prostorija za grupni rad sa korisnicima i WC-om, dok dvorište, odnosno okućnice, sastoji se od sjenice bunara, voćnjaka, povrtnjaka i staklenika. Posebnost ovog projekta je da je to prva kuća u Hrvatskoj projektirana prema potrebama osoba s poremećajem iz spektra autizma. Projektirala je Monika Vukojević iz Domoplan d.o.o. Prirodni okoliš, odnosno neposredna blizina šuma, potoka i ribnjaka, te novo izgrađena sjenica, povrtnjak i voćnjak koji će biti u funkciji svih svakodnevnih aktivnosti korisnika. Sva oprema i namještaj su prilagođeni osobama s poremećajem iz spektra autizma. I što se tiče ovih izazova, to je već Igor napomenuo, znači sve nedaće koje su zatisali ovaj projekt, počevši od 2 potresa, COVID pandemije, rata u Ukrajini, porast cijena materijala i radne snage na tržištu, dovelo je do zastoja u provođenju projektnih aktivnosti, te potpisivanje dodatka ugovoru o dodjeli bespovratnih sredstava u svibnju 2023. čime je deaktiviran senzorički park i njegova sredstva su prenamijenjena na građevinske radove. I uz sve te izazove projekt je uspješno priveden svom kraju. Stoga bih zahvalila svim suradnicima i izvođačima, počevši od partnera općina Dubrava, osnovne škole Dubrava, izvođačima Vintar gradnja, te Plavo more, Domoplan, Obrt Felix, DNS Terraplin, HAL projekt, Domoplan, ANT d.o.o., Koda inženjering, Zavod za fotogrametriju, reviziji Finar i Cerovski d.o.o. Pogledajmo sada kako je nekoć izgledala stara škola u Gornjem Vukšincu, koja je uz pomoć Europskog fonda za regionalni razvoj prenamijenjena u životnu zajednicu za 8 odraslih osoba sa poremećajem iz spektra autizma. Ovo je eksterijer buduće životne zajednice, a ovo je interijer koji je naravno još u postupku opremanja, doduše neke infrastrukturne jedinice su u cijelosti opremljene. Hvala vam na pozornosti i još jednom napominjem da je projekt sufinancirala Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Za kraj ovog predstavljanja ja bih samo htio reći još jednu stvar, a to je trajni apel Udruge za autizam Zagreb, a to je da se naše zajednice financiraju iz takozvanih glavarina, dakle dobivamo od resornog ministarstva određeni iznos novca mjesečno po korisniku. Mi i dalje moramo apelirati na to da
ta sredstva za izvaninstitucionalne pružatelje usluge nisu jednaka kao za institucionalne pružatelje usluga. Dakle, ni med cvetjem socijalne skrbi ni pravice. Tako da u tom smislu ponovno moram i ovdje apelirati da glavarine moraju biti jednake, da ista usluga mora jednako koštati u instituciji i izvan nje. I umjesto da plješćemo sami sebi, ja bih vas molio stoga aplauz za sve ljude koji rade u sustavu socijalne skrbi